Liga za prvaka Republike Srpske stigla je do petog kola. Drugoplasirani Rudar Prijedor ide na gostovanje u Janju. Tamo ih čeka uvijek neugodna ekipa Podrinja. Protivnički tim spoje mladosti i iskustva i zaslužuje poštovanje, naglasio je trener Nedžad Žerić, koji će biti na klupi Rudara do kraja sezone. Prethodno kolo sa Slavijom puno nam znači, kako zbog osvojena tri boda, tako i zbog dobre igre, zbog dobrog zalaganja i zbog vraćanja samopouzdanja u ekipu. Jučer smo imali utakmicu Kupa grada, gdje smo, da kažem, odradili utakmicu u Busnovima. Pobjeda od 4:0 nad Slavijom dala je prijeko potrebnu dozu samopouzdanja igračima prijedorskog tima. Od borbe za titulu ne odustaju, dok god postoji i teoretska šansa, jasno poručuje prvotimac Ognjen Davidović. Sad dok postoje matematičke šanse da ostvarimo željeni cilj, a to je prvo mjesto i plasman u Premier ligu, mi ćemo se boriti do kraja. Želimo da nastavimo seriju dobrih rezultata. Nakon poraza od Zvijezde podigli smo se i ostvarili pobjedu protiv Slavije. U subotnjem meču sigurno je da Žerić neće moći računati na povrijeđene Popovića i Kukića.